Pozdravujem vás v imene knihy Sagrada Zagreba i Gradske knjižnice i mene osobno. Evo, večeras je tema ovog akademskog razgovora koliko znanstvenici vjeruju. Inače, ovaj akademski razgovor organizira Centar za proučavanje odnosa znanosti i religije Fakulteta filozofije i religijskih znanosti Sveučilišta u Zagrebu u suradnji sa Gradskom knjižnicom. Riječ je o seriji javnih događanja Vjera i razum, ovo je četvrti akademski razgovor. Ovom prigodom pozdravljam voditelja ovog akademskog razgovora, profesora doktora znanosti Denisa Sunka sa Sveučilišta u Zagrebu, Prirodoslovno matematičkog fakulteta fizičkog odsjeka. Također pozdravljam gosta sugovornika, profesora doktora znanosti Hrvoja Štefančića sa Hrvatskog katoličkog sveučilišta. A prije nego što započnemo sa ovom temom, dala bih riječ voditelju Centra za proučavanje odnosa znanosti i religije, doktoru znanosti Petru Svetitezu. Zahvaljujem. Dobro večer. Hvala da ste došli. Kratko samo ću iskoristiti priliku, zlorabit ću da malo reklamiram centar. Dakle, radi se o podružnici Fakulteta filozofije i religijskih znanosti, koja je platforma za, akademska platforma za proučavanje odnosa vjere i razuma. A možete pogledati na internetu, ovdje ćete lako naći adresu. Organiziramo ovakve događaje i sjaset toga, tako da uvijek ste dobro došli na više lokacija po Zagrebu, jedna je kod nas na fakultetu, druga je knjižnica, Matica, Hrvatska itd. Tako da možete to pratiti. U ovom prilogu ću se zahvaliti Gradskoj knjižnici, posebice gospođi Ismeni, zato je da ona nije ovo ne bi bilo moguće organizirati. Zahvaljujem što si... Zahvalit ću fakultetu bez kojeg centra ne bi bilo, mojim suradnicima bez kojih ovo isto ne bi bilo moguće. I samo imamo još jednu zadnju stvar koju ću zlorabiti, jel ima biologa? Ne možeš biologiju natjerati. Evo, javlja se. Ne, dobro, Miro, te sam, ne možeš na fizička predavanja biologije natjerati. Hvala, dozvolite. Dobro, evo, hvala lijepa na ovome uvodu. Znači, ja danas ovo vodim kao voditelj, a imamo jednoga gosta, i tako da ću ja to uglavnom voditi kao razgovor između gosta i publike, naravno. Međutim, prije nego počnemo i prije nego gosta ja predstavim, htio bih samo dati kratak uvod i okvir. Nije, evo, vidite, nije puno, ne? Znači, tema koliko znanstvenici vjeruju, ima jedno pitanje ispred toga, uzvodno. A to je kako znanstvenici vjeruju. A još više, kako itko u išta vjeruje, pitanje je. Kako za išta možemo reći da... Mislimo da je istina, vjerujemo, jel? Dakle, skolastika nudi vrlo jasan i po mom mišljenju definitivan odgovor na to pitanje. A on se opet oslanja na ključnu ideju da je istina objektivna i spoznatljiva. Još je u dijelu Svetog Augustina prvi puta jasno rečeno da je takvo shvaćanje istine zajedničko kršćanstvu i filozofiji prirode. Dakle, teologija vera, a to je kršćanstvo, po Augustinu uviđa Bogom danu stvarnost baš kao i teologija naturalis. Dok je teologija civilis, a to je građansko bogoslovje antičkog polisa, u suštini kult društvenog dogovora. Polazeći dakle od toga da je istina objektivna i spoznatljiva, Sveti Toma Akvinski vidi dva načina da se dođe do nje. Prvi je filozofska istina koja se doživljava kao dokazana argumentom. Ona je sigurna, ali ovisi o tome da je argument točan. Drugi je objavljena istina koja se doživljava kao nešto dano. Ona je također sigurna, ali ovisi o kretu volje promatrača da to što je dano prihvati. I ova dva ali Akvinčeve gnoseologije uokviruju sva znanstvena istraživanja i otkrića. Kratko i jasno, potrebno je oboje. I točni argumenti i prihvaćena opažanja. E, sad, tu ima jedna važna razlika između argumenta i opažanja. Točan argument je kompulzivan. Naprimjer, prisiljeni smo složiti se da su svi prim brojevi veći od dva neparni. Opažanje nije.
iako se rijetko sporimo oko samih izmjerenih vrijednosti kao nekih brojeva, jel? Znači ne sumnjamo u to da je instrument dobre brojeve izmjerio, prihvatiti što ti brojevi znače uvijek je čin slobodne volje. Znanost napreduje upravo tako da nešto voljom prihvati kao dano, a nešto dokaže razumom. Do objektivne istine se dolazi dinamički u realnom vremenu među djelovanjem umovanja i opažanja, kontemplacije i akcije. Tako skolastička gnoseologija odražava življeno iskustvo individualnih istraživača. I sad, od tih individualnih istraživača tu imamo jednoga i ja bih ga predstavio sada. Dakle, naš današnji gost, profesor dr. Hrvoje Štefančić, fizičar i prorektor za međunarodnu suradnju Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Profesor Štefančić je doktorirao fiziku na PMF-u sveučilišta u Zagrebu 2002. godine, usavršavao se na sveučilištu u Barceloni. Na Zavodu za teorijsku fiziku Instituta Ruđer Bošković bio je zaposlen do 2014. godine, a od 2012. radi na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, gdje je do rujna 2020. obnašao dužnost prorektora za znanost. Bavio se istraživanjima u područjima fizike visokih energija, fizikalne kozmologije i znanosti o kompleksnim sustavima. Osobit interes su mu interdisciplinarne primjene metoda i pristupa teorijske fizike. U području fizikalne kozmologije bavio se istraživanjima problema ubrzanog širenja svemira i povezanih pitanja tamne energije, kozmološke konstante i vakuumske energije, modifikacije gravitacije na kozmološkim udaljenostima te ujedinjenih modela tamne materije i tamne energije. Vodio je i sudjelovao je u nizu interdisciplinarnih istraživanja vezanih u fiziku kompleksnih sustava, prvenstveno uz istraživanje strukture i dinamike kompleksnih mreža i procesa na njima. Publicirao je više struko citirane radove u istaknutim međunarodnim časopisima iz područja fizike i povezanih područja, te izlagao na brojnim međunarodnim znanstvenim skupovima. Evo, ja bih ga sada pozdravio lijepo i ovoga molim, znači, profesora Štefančića da nam iznese jedno kraće izlaganje koje je obećao u našem razgovoru, ne, a poslije toga bismo možda u malo slobodnijem formatu razgovarali dalje koliko ima interesa. Izvolite. Evo, hvala lijepo. Dobar večer svima, sve vas lijepo pozdravljam. Velika mi je čast i zadovoljstvo biti ovdje s vama. Zahvaljujem se profesoru Sunku na ovom predavanju, knjižnici na organizaciji ovih tribina i na kraju, evo, Petru kao inicijatoru ovog predavanja ili tribine. Petar i ja smo o mogućnosti da se u okviru ovih tribina centra održim jedno predavanje po, kako je on onda rekao, nekakvom mom odabiru ili procjeni neke zanimljive teme. Već dulje vremena razgovaramo. Zbog mojih različitih obaveza se taj datum predavanja pomicao i onda je Petar odabrao jednu pobjedničku strategiju da je dovoljno daleko u budućnosti zakazao predavanje kad još nisam imao puno fiksiranih obaveza. Tako da, evo, došli smo i do ovog datuma. Ipak su me obaveze opet stigle, tako da sam danas i bio u jednom drugom gradu, morao se vratiti jer su mi pomaknuli jedan događaj. No, evo, nadam se da sam se ipak uspio kvalitetno pripremiti za, evo, nadam se, ipak jedno kraće izlaganje. Sad dosta sam ja to sam napisao, malo ćemo morati to i selektirati. Sam centar se bavi odnosom vjere i razuma, odnosno religije i znanosti. I to je jedno iznimno široko i raznorodno područje koje zaista, ukoliko neko želi ozbiljno ući, zahtjeva vrlo pomnu i dugotrajnu pripremu. Kako je to područje mog, mogu reći, već više desetljetnog interesa, ali kako je naravno zbog drugih mojih
profesionalnih interesa i obaveza nisam imao toliko vremena se baviti tim područjem. Dugo sam promišljao zapravo što bi bila nekakva dobra početna tema. Kako bih u to područje mogao ući kao istraživač ili netko ko o tome samostalno, aktivno promišlja, pokušava možda iznaći neke nove poglede na to vrlo, vrlo staro, višestoljetno pitanje i višestoljetnu raspravu. E sad, ja sam baš evo za ovim stolom već u više navrata kao fizičar sudjelovao, pričao o temama uglavnom iz kozmologije, odnosno mojih istraživanja. Svaki put sam zapravo pričao o stvarima koje sam već istraživao, o svojim rezultatima. Ovaj put ću ipak krenuti malo drugom rutom, odnosno s vama podijeliti neka moja promišljanja o stvarima koje bih volio istraživati, kojima bih se volio baviti. Dakle, formulirati nekakav okvir mojih istraživačkih interesa u ovom širokom području rasprave o znanosti i religiji. Upravo zbog toga je tako i odabran naslov Koliko znanstvenici vjeruju, i to namjerno kao upitna rečenica, budući da u ovom predavanju ne namjeravam izreći neke vrlo decidirane teze, budući da smatram da je to jedno otvoreno istraživačko pitanje, već s vama podijeliti neka promišljanja, hipoteze, parcijalne rezultate koji, nadam se, mogu pomoći u razumijevanju tog pitanja. Pritom, u toj formulaciji sigurno je da ću i koristiti različite već postojeće rezultate koje neću nekako osobito citirati. Evo, u ovom predavanju ono što je moje je njihova sinteza ili nekakav specifičan pristup tome. Ok. Znači, često se znanost i vjera smatraju ponekad suprotstavljenima, ponekad u onom NOMA sistemu sa nepreklapajućim domenama. No, isto tako se smatra, ili mnogi autori, mnogi znanstvenici tvrde da u znanosti nema mjesta vjerovanju. Odnosno, da znanstvenik kao prvo sve primjerice može provjeriti, da se znanost bavi samo provjerljivim stvarima, provjerljivim konceptima, i da zapravo u onom nekakvom krajnjem rezultatu takvog jednog pristupa zapravo vlastitim uvidom sve znanstveno možemo spoznati. Naravno, kao i kod različitih drugih vrlo širokih interdisciplinarnih raznorodnih područja, tu postoje vrlo različiti nijansirani stavovi. I zbog toga bih ja najprije krenuo od tog pitanja da se znanstvenici bave samo provjerljivim stvarima. Krenimo sa određenim brojem pitanja, odnosno primjera, bolje rečeno, iz fizike. To je nekako moje područje, meni blisko, i o tim primjerima već neko vrijeme razmišljam, pa bih onda ta svoja razmišljanja želio podijeliti s vama. U fizikalnoj kozmologiji, zbog prvenstveno dva razloga, a to su konačnost brzine svjetlosti i širenje svemira, dakle dinamičnosti prostor vremena, postoje takozvani kozmološki horizonti. Kozmološki horizonti nam ukazuju na nekakve granice koje definiraju ono što zovemo observabilni svemir. Observabilni svemir
je dakle nama empirijski dostupan dio svemira. Taj nama empirijski dostupan dio svemira ovisi o nama, o našem mjestu u svemiru. I za nekog drugog promatrača u nekoj dalekoj galaksiji bi naravno taj observabilni svemir bio potpuno drugačiji. Postoji i drugi tipovi horizonata koji uključuju pitanje do kojeg dijela svemira može stići informacija koju primjerice mi odašiljemo danas. No, činjenica je da postoje, možemo to reći, dijelovi svemira koji su nama u ovom trenutku empirijski dostupni, dostupni opažanjem. Pritom, to naravno onda implicira da postoji dio svemira izvan horizonta koji nam nije empirijski dostupan. Znanstvenici, primjerice kozmolozi, standardno razmišljaju o tome da izvan našeg observabilnog svemira postoji svemir i to zapravo standardna pretpostavka je da je to svemir po svojstvima koje se bitno ne razlikuju od dijela svemira koji nam je observabilno dostupan. Prema tome, vidimo da standardno fizikalni kozmolog nije nimalo uznemiren činjenicom da pretpostavlja postojanje u principu beskonačnog dijela svemira izvan onoga što je empirijski dostupno. Ta činjenica nije rezultat nekog našeg tehnološkog nedostatka ili nekakvog nedostatka teorije u kojoj koja bi nas upućivala, primjerice, opća teorija, Einsteinova opća teorija relativnosti, već je jednostavno u ovom trenutku ono što najbolje znamo. Dakle, dio znanstvene metodologije u fizikalnoj kozmologiji jest da pretpostavljamo postojanje empirijski nedohvatljivog. I što je najbolje, to empirijski nedohvatljivo ovisi o nama. Definirano je našim položajem u svemiru. Sljedeći primjer je primjer crnih rupa, koje također imaju svoj horizont. Pojednostavljeno rečeno, ukoliko tijelo prođe horizont neka čestica, ona više ne može poslati informaciju, ne može izaći svjetlost, nemoguća komunikacija iza horizonta. Međutim, ukoliko neka čestica prođe horizont crne rupe, mi ne smatramo da je ona prestala postojati. Dakle, iako nam je empirijski informacija o njoj nedostupna. Naravno, tu također postoje različite teorije vezane uz takozvanu kvantnu teoriju polja na zakrivljenom prostor-vremenu, koja smatra da se neke informacije ekstrahirati iz takozvanog Hawkingovog zračenja, no u ovom trenutku još čekamo nekakvu opažačku ili eksperimentalnu potvrdu upravo tog efekta na samim crnim rupama. Dakle, astrofizičar je, proučavajući crne rupe, sasvim, možemo reći, u miru s činjenicom da određena materija se nalazi iza horizonta, ona tamo postoji i da nam ona nije empirijski dostupna. Sljedeći primjer ide iz kvantne fizike. U kvantnoj fizici, kao što je u popularnoj već literaturi, evo, kvantna fizika je neki važni događaj će za koju godinu ćemo imati 100-godišnjicu nekih ključnih događaja u kvantnoj fizici i već je, iako je duboko, ja bih rekao, kontraintuitivna, krenemo li iz našeg svakodnevnog iskustva, no neka
specifična i najspektakularnija svojstva kvantne fizike su već danas poznata u popularnoj literaturi. Jedna od njih su takozvane Heisenbergove relacije neodređenosti, odnosno koje slijede iz onog što zovemo nekomutiranje konjugiranih varijabli, u kojemu zapravo imamo postoje određena ograničenja na uvid u fazni prostor. Konkretno, ne možemo potpuno precizno izmjeriti položaj čestice i njen konjugirani linearni impuls, odnosno pojednostavljeno još više u nerelativističkom slučaju brzinu. Te na neki način kvantna fizika nam daje zrnatu, pikseliziranu sliku faznog prostora. Postoji ograničenje na rezoluciju u fazni prostor. To je jedna, recimo, zanimljiv korak koji se dogodio pri prelasku iz klasične fizike u kvantnu fiziku, iako tu ima naravno puno finesa, možemo o njima razgovarati, no činjenica je da je fizičar 19. stoljeća na vrhuncu klasične fizike vjerovao da može spoznati prirodu do puno veće mjere nego što to vjeruje kvantni fizičar 20. stoljeća. On zna da ne može u onoj mjeri spoznati, primjerice, fazni prostor, koliko je to mogao fizičar 20. stoljeća. No, vrlo malo tko od fizičara smatra da fazni prostor čestice nije stvaran, ali upravo veličina Planckove konstante, jedna od fundamentalnih konstanti prirodi, ograničava naš uvid u taj fazni prostor. On nije kompletan. Postoji upravo ograničenje temeljeno na određenoj, možemo to tako reći, rezoluciji, kao pikselizacija na zaslonu našeg računala ili mobitela. U tom smislu možemo čak promatrati otkriće kvantne fizike kao svojevrsni korak unatrag, da bi se onda moglo napraviti jedno ogromno širenje lateralno, u smislu da nam je kvantna fizika rekla da ne možemo spoznati koliko smo mislili u klasičnoj fizici, ali zahvaljujući tom koraku prijelaza na kvantnu fiziku, smo objasnili ogromno mnoštvo pojava koje pokreću današnju našu tehnološku civilizaciju. I kao zadnji od primjera mogao bih navesti čestice koje nalazimo u atomskim jezgrama, protone i neutrone, koje su, kako je to eksperimentalno dobro već istraženo i utvrđeno, kompozitne čestice, imaju unutarnju strukturu. Danas jedna od fundamentalnih teorija takozvanog standardnog modela fizike elementarnih čestica, kvantna kromodinamika, nam objašnjava strukturu protona, neutrona i drugih hadrona preko postojanja kvarkova. U ovom trenutku još uvijek hipotetskih čestica, budući da oni kao izolirane čestice nisu, mislim hipotetskih, da, ok, u smislu da kao izolirane čestice oni nisu detektirani. Naravno, malo tko, dakle, da ispravim sam sebe, smatra kvarkove danas hipotetskim česticama. Smatramo ih stvarnošću. Upravo pretpostavka o postojanju kvarkova, najprije naravno partona kao dijelova hadrona, ali zatim kvarkova, je dovela do razumijevanja čitavog spektra hadrona. Dakle, razumijevanje cijelog jednog zoološkog vrta elementarnih čestica. No, činjenica je da
Mi danas kvarkove kao zasebne pojedinačne čestice nismo detektirali, ali malo tko, ja bih rekao, ih dovodi u pitanje. Oni su, današnja interpretacija, pojednostavljeno, jest zapravo da pokušaj razdvajanja hadrona, pokušaj razdvajanja hadrona, takozvane obojane kvarkove, rezultira, naravno, zahtjeva novu energiju i ta energija rezultira stvaranjem zapravo novog hadrona, novih hadrona i novih, odnosno novih kvarka, antikvark parova, koji onda formiraju nove hadrone i jedan hadron se onda zapravo raspadne na, odnosno razbije na dva ili više njih, pojednostavljeno govoreći. No, ok, evo sad sam tu naveo nekakvih 4-5 primjera u kojima sam govorio o tome kako moderna fizika danas sa svojim najboljim teorijama kako razumije neke fenomene. To nisu nekakvi marginalni, rubni fenomeni, to su neki od ključnih pojava današnje moderne fizike. U tom razumijevanju, ono što je svim ovim primjerima zajedničko, podrazumijevamo, i to kao fizičari smo mirni, sa postojanjem izvan našeg empirijskog dohvata. Još jedan primjer koji je zapravo ekstremna verzija ovoga i koji, čak bih rekao, unutar fizike možda i po svom statusu ne pripada zajedno sa ovom prvom grupom, je pitanje multiverzuma. U koji neki fizičari to smatraju znanstvenim pitanjem, neki ne. Kao nečim što je apsolutno empirijski nedohvatljivo. U prethodnim slučajevima možemo barem indirektno ispitivati neka svojstva, ovdje čak niti to. No isto tako, zanimljivo je da postoje mnogi osobito teorijski fizičari koji smatraju ideju multiverzuma sa domenama u svemiru koje su u potpunosti izvan našeg eksperimentalnog dosega kao nešto najnormalnije, nimalo neobičajeno. Naravno, zajedno sa svim onim reperkusijama po pitanje, dakle, antropijsko načelo i zapravo velikim dijelom multiverzum se i koristi kako bi se antropijskom načelu dalo jedno drugo tumačenje. Možda bi nas previše odvelo ukoliko bi svi išli u te detalje. Ovim bi završio moj nekakav prvi širi argument ili pod temu. Dakle, znanstvenici, osobito fizičari, se u svom radu oslanjaju na empirijski nedohvatljivo. Druga podtema je vezana uz često izrečenu tvrdnju da znanstvenik sve može provjeriti. Oni koji se bave znanošću znaju naravno kakav je opseg znanstvene literature, kakav je recimo to tako, neprestani dotok novih znanstvenih radova, monografija, novih udžbenika koji donose nekakav novi pogled na već poznate, rezultate, da ne govorimo o moru podataka koje proizvode različiti eksperimenti, opažačke postaje ili sateliti ili bilo koji drugi opažački sustavi. Ono što mi danas kao znanstvenici možemo reći prvenstveno zapravo u tom moru literature na određeni način vjerujemo. Možemo to gledati sa semantičke strane, da li je to pitanje
imati povjerenja ili vjerovati u što je bliže nekakvom religijskom smislu. Međutim, tvrdnja da znanstvenik može do razine vlastitog uvida obuhvatiti postojeće rezultate, podatke, znanje, mi svi znamo da to nije točno. I ta nemogućnost, iako vi možda možete neke dijelove uz veliki napor, veliko vrijeme i mogućnost da vas pri tome neko financira, vrlo često javnim novcem, možete neke dijelove steći osobni uvid do neke dubine. Međutim, ideja da to možete sa cjelokupnim znanstvenim znanjem, ovdje bi stavio malo navodnike što bi to bilo, ali je upotrijebio to recimo kolokvijalno, ako mi dozvolite, je, svi znamo, da zapravo nije točno. I sad tu imamo jedno pitanje zapravo jednog kontinuuma ili prijelaza u kojemu zapravo mi možda imamo mogućnost se osobno u nešto uvjeriti, ali na razini količine znanstvenog znanja to postaje nemoguće. U tom smislu dominantan modus kako znanstvenici usvajaju nova znanja je zapravo vjerovanje rezultatima koje nalaze u znanstvenoj literaturi. Posebna, i to je zapravo nešto što je predmet mog interesa, je na koji način, dakle, što sada u ovom slučaju znači vjerovanje? Naravno da to nije vjerovanje u religijskom smislu, ali je ipak puno više od imati povjerenja. Dakle, to je vjerovanje u nešto što ne možemo provjeriti. I znanstvenik vjeruje. Znanstvenik dominantno u svom radu vjeruje. Vjeruje, naravno, drugima, ali vjeruje znanstvenoj zajednici, vjeruje u ispravnost, dobru kalibraciju aparature, drugih. Postoje, naravno, dobro definirani sustavi kako se znanstvena zajednica pokušava spriječiti greške u tom području. Međutim, upravo zbog tog opsega, znanstvenici, evo, ja koristim tu riječ, vjeruju. Veliko pitanje je kako će umjetna inteligencija i njen razvoj imati utjecaja na ovo pitanje. Ekstrapolacije mogućnosti umjetne inteligencije u smislu obuhvata informacija, provjere podataka, analize, pa čak i, ne znam, algoritamske i raznih drugih, od numeričke, simboličke, semantičke, ostavlja pitanje da li će se taj odnos na neki način promijeniti. No, to moramo ipak opet uzeti u obzir da li ćemo onda vjerovati umjetnoj inteligenciji. I drugo pitanje, da li će umjetne inteligencije početi generirati znanje i podatke još daleko i možda neusporedivo većom stopom, pa će i tehničke mogućnosti pojedinačne umjetne inteligencije znanstvenika koje koristi još uvijek biti daleko manje od ukupnog, možemo reći, zajednice znanstvenika koje koriste umjetne inteligencije. Tako da je vjerojatno da taj neravnopravni odnos jednog znanstvenika, čak i korištenje umjetne inteligencije u odnosu na ukupni korpus znanja, će vjerojatno taj odnos ostati krajnje neravnopravan.
I moje, to bi time bi na neki način zaokružio, evo, barem u ovoj prvoj fazi mog izlaganja, bi se zaokružio moju drugu podtemu ili drugi argument, prešao na treći i nakon toga rekao nešto o reperkusijama po raspravu između znanosti i religije, odnosno neka druga aktualna društvena pitanja koje se u ovom trenutku uz znanost vežu. Moja treća podtema je vezana uz znanstveno otkriće. Mi zapravo danas, kao i prije i stotina godina i tisuća godina, još uvijek nemamo jasnu sliku kada, na koji način, kako i tko će otkriti nešto izuzetno. Do sad razvojem znanosti i njene metodologije smo puno naučili o tome kako pripremati talentirane pojedince za tu mogućnost, ali ideja da će na neki način algoritamski možemo isplanirati, trasirati neko otkriće, još uvijek ne postoji, vjerojatno neće nikada postojati. Tu također umjetna inteligencija će te stvari donekle promijeniti, ali ne do kraja, jer i sama umjetna inteligencija uvijek ima određena ograničenja, čak i kad programira samu sebe, uvijek postoji barem nekakav skup početnih pravila kako to umjetna inteligencija radi. Sad, zašto ova priča o otkriću? Zato što prave skokove, pravi napredak u znanosti čine upravo otkrića. Između otkrića znanstvena zajednica ih razrađuje, primjenjuje, no pravi skokovi dolaze na u biti ne do kraja, da li se smijem usuditi reći, racionalan način. Jednostavno, ja ne mogu, evo, ili ne znam, kolege znanstvenici u publici kojih ja ovdje ima i sve ih isto još jednom pozdravljam, ne mogu ja reći kada ću se nečeg dosjetiti, bez obzira kako mali taj rezultat bio. Mi o tom ključnom elementu znanosti zapravo ovisimo o nečemu izvan. E sad, sljedeće, pa pomalo i provokativno pitanje je onda koje su razlike, a koje sličnosti između briljantnog znanstvenika koji dobiva revolucionarnu znanstvenu ideju i proroka koji prima objavu. Pitanje je provokativno, no i jedan i drugi na neki način generiraju nešto izvana na što su bili voljni i spremni. Dakle, kao nekakav zaključak, znanstveno otkriće nije metodološki znanstveno jasno. Ono ima nešto izvan znanosti. Ako ima kolega iz kognitivne znanosti, psihologije, neuroznanosti, sigurno da oni o tome imaju još puno više za reći. Ja ne bi išao dalje. No, činjenica je da to nije tako, već bi znanstvena otkrića bila algoritmizirana i programirana. Uvijek ostaje pitanje na koji način će se
to pitanje razvijati u budućnosti. E sad, samo pitanje koliko znanstvenici vjeruju, vidjeli ste, dakle, možda je nakon ovog mog izlaganja, nadam se da razumijete da ono nije pitanje koliki postotak znanstvenika su vjernici. Iako ni s tim pitanjem ovo prvo pitanje nije nepovezano. No, upravo ciljamo na to da unutar znanosti postoji jedan značajan kompakt vjere. Ta vjera, možda postoji bolja riječ, je drugačija od, recimo to tako, vjere u religiji, ali je opet, s obzirom na onu prvu ideju znanstvenika koji se oslanja samo na empirisko, što mu je dohvatljivo, koji sve može provjeriti svojim uvidom i koji samostalno napreduje, možda ipak trebaju pogledati malo relativnije. I sada, druga, recimo, zanimljiva, zašto sam podijelio u ovom predavanju s vama ova moja razmišljanja, jest da se to pitanje vjerovanja znanstvenika može istraživati. Ono može biti predmet znanstvenog istraživanja. I te neke elemente, ako mi kažem sve moje obaveze dozvole, nadam se da ću se malo time pozabaviti, a također vrlo rado i sa drugima o tome popričati. Jer te stvari se daju istraživati. Možete znanstvenike intervjuirati, možete promatrati njihovo ponašanje s obzirom na korištenje literature ili bilo kojih drugih znanstvenih baza, korištenje podataka, i nadam se može se i kvantificirati i kompleksnije objasniti, ali ok, zaista to je tek nešto čemu se nadam baviti u budućnosti. Dvije su reperkusije s kojima bih ovo svoje izlaganje završio. Prva je o odnosu znanosti i religije, u kojem zaista, ako makar samo i djelomično prihvatimo argumentaciju koju se naveo do sad, bi znanstvenik o vjerovanju trebao imati ipak nekako tolerantniji stav. Mnogi znanstvenici to nemaju, nisam siguran da su baš do kraja promislili o svim tim stvarima, no naravno to je pitanje za raspravu i kao tako će sigurno ostati. Isto tako, pitanje je naravno, ako od onih koji kreću iz smjera religije, koliko i sama religija nalaže iz svojih nekakvih etičkih principa prihvaćanje i podupiranje znanosti kao instrumenta činjenja dobra. Osobito u ovoj visokoj tehnološkoj civilizaciji u kojoj živimo danas, izloženoj brojnim opasnostima. Mogu se navesti i brojni argumenti koji upravo na to upućuju, ali to bi bilo barem još jedno izlaganje ili više njih, pa ću oko toga ovdje stati. No, nadam se da ova argumentacija zapravo upućuje da je da odnosu znanosti i religije treba pristupiti sa puno više tolerancije sa svih strana, u ovom slučaju sa znanstvene strane sigurno. Drugo pitanje je važno pitanje, opet u svjetlu niza događaja u zadnjih godina, a to je science denial ili poricanje znanosti, u kojem bih opet
možda ukazao na jedno razmišljanje. Zamislite, dakle, ako znanstvenici vjeruju u ovom smislu kako sam to izložio do sada, kako onda znanost može izgledati ljudima koji se znanošću ne bave i nisu imali prilike se upoznati barem s nekim njenim elementima? U biti, kada znanstvenici javnosti komuniciraju znanstvene rezultate, oni zapravo isto tako traže povjerenje da im ljudi vjeruju. I upravo bolje valoriziranje vjerovanja unutar znanosti bi moguće pomogao komunikaciji znanstvenika oko važnih pitanja, a tu govorimo o globalno i civilizacijski važnim pitanjima, kao što su pandemije, globalno zagrijavanje, uopće pitanje budućih izvora energije. I da stanemo ovdje, ima ih sigurno još mnogo. U kojemu je zapravo, po mom sudu, jako podcijenjena ta komponenta vjerovanja, vjere, i zbog toga rezultira izostankom komunikacije. I na kraju, i u nekim situacijama, naravno, sve treba analizirati od situacije do situacije, čak opasnim poricanjem znanosti. Evo, time bih ja priveo svoje izlaganje, ovo početno, sad da li je bilo kratko ili dugo, ne znam. Dakle, odgovor, na kraju bih dao jedan na postavljeno pitanje u naslovu predavanja, bih dao jedan kratak odgovor. Mislim da znanstvenici vjeruju puno više nego što mnogi od njih žele priznati. Hvala vam lijepo. Kao što smo svi čuli, naš je gost pokrenuo nekoliko zanimljivih pitanja za razgovor. Prije nego što predam riječ publici, ja bih se samo nadovezao na jedan dio njegovog izlaganja koji se provlači kroz ostale, ne, ali to ću tako reći da u filozofiji se razlučuju dvije vrste vjerovanja. Znači, jedno je reći mlijeko je bijelo, a drugo je reći vjerujem da je mlijeko bijelo. Znači, ako ja kažem mlijeko je bijelo, to znači da sam se ja osobno osvjedočio mlijeko, mi se objavilo da je bijelo. Ja svjedočim za mlijeko da je bijelo. Jel? A ako kažem vjerujem da je mlijeko bijelo, to je u suštini jedna probabilistička računica. Ja kažem, je, mnogi pametni ljudi misle da je mlijeko bijelo, pa sad zašto bi oni svi bili u krivu? Osim toga, neke od njih ja osobno poznam i to su vrlo pouzdani svjedoci, valjda je onda mlijeko ipak bijelo. Jel? I sad moje iskustvo vlastito u znanosti, a evo mislim da će se kolega lako složiti, je da je struktura vjerovanja pojedinog znanstvenika zapravo jedna mješavina te dvije stvari. Ne? Znači, neke stvari se mi osobno osvjedočimo tako da tvrdo, tako bi rekao, smo sigurni u njih, iz vlastitoga iskustva, iz vlastite objave, da tako kažem. A u druge vjerujem ovako kako ste vi rekli, jel, tu je literatura, tu je ovo, tu je ono, pa sad može biti vjerojatnije da je nego da nije, čak možda i sa 99%, ali to još uvijek nije ono vjerujem. Vjerujem da i vjerujem nisu ista stvar, ne? I to treba tu unutarnju sigurnost, to ja pokušavam reći, ta unutarnja sigurnost koja imamo u sintagmi vjerujem, za razliku od sintagmi vjerujem da, to je ono što mi nekako ovdje lovimo, ne, i to je ono što ja mislim da je
i kolega apostrofirao kada je rekao da sam proces znanstvene spoznaje i otkrića nije strogo racionalan, jer do toga, vjerujem se, ne dolazi kalkulacijom. Evo, dižu se ruke, kolega, izvolite, izvolite. Vrlo jednostavno. Gledajte, vi ovo što radite, kritizirate znanost kao znanost, dobro, ne, nego ukazujete zapravo na zastavni pogled na svijet, ona je to bio zapravo pozitivizam. Znači, čovjek postoji samo razum i samo empirija i ništa iznad toga. A što se tiče vjere, pa cijeli se život ljudski sastoji u vjeri. Jel bi mi ovdje sad sjedili da ne vjerujemo jednom drugom? Jel bi vi uopće sjedili sad da niste 100% uvjereni da se ja neću ubiti? A da ste vjerili da te ubiti, sad biste trčali van, jel da bi? Eto vidite. Ne? Mm-hmm. Prema tome, cijela se ljudska civilizacija, društvo ne bi bilo uopće moguće, mislim, bilo šta bez vjere. Ne? A ovo kaže da mi vjerujemo u znanstvenice, ne s rezultatima i tako dalje. Pa sve, mi sve vjerujemo. Ja vjerujem evo da se ovo neće srušiti na mene, makar ne znam ništa, ni o drvu, ni o gradnju, ništa. Ali vjerujem da oni ljudi koji su to gradili znaju posao. Ali koje razlike u vjere, vjere religije i vjere znanstvene? Jer ova se moja vjera može provjeriti. Ja ne moram to znat, ali znam da ako mi dođe čovjek rastumača, sve to racionalno ću rastumačati, to u principu može razumjeti. Znači ja ne mogu sve znati i od svoga poći. Ali znam da je to provjerljivo i to je osnovno. To je Popperova ideja, ne, da su znanstveni rezultati provjerljivi, odnosno opovrgljivi. A vi recimo imate hipotezu Boga koji nije provjerljiv, nije opovrgljiv. I on ne može izdržati nijakvu empirijsku ni racionalnu provjeru. I to mi je problem. Razumijem. A ovo drugo, ovo, mislim da se sve danas jako puno zamagljuje sa kvantnom fizikom i sa ovom, kak se zove, i kozmologijom i tako dalje. Otvaraju se neke kao nova filozofska pitanja koji su postali još u antici. Ne? Mm-hmm. Pa Kant je rekao koji pljuju fizičari po njemu bez ikakvog razloga jer nisu čitali, pa on kaže da je beskrajno veliko i beskrajno malo empirijski nedohvatljivo, to su one dve antinomije čistog uma, ne? I kaže i to je izvan naše spoznaje moći. E sad, kaže, mi smo uzrnali ovaj prostor, kak se zove ovaj... Fazni prostor, da. Da, fazni prostor. Pa u redu je, ne? Dalton rekao, atomi su nedjeljivi, jel? Mislim, on je samo rekao, evo, dovde dalje se ne ide. Demokrit je rekao, atomi su nedjeljivi. Ja znam da su atomi nedjeljivi, a sad dolazimo da su kvarkovi nedjeljivi, ne? Jel? Mislim, jasno. Ali u principu se ništa to ne mijenja. Aristotel je rekao da je cijeli svemir zakriven i da njega nema prostora. A mi što sad kažemo, ovaj veliki Einstein prozor je zakriven isto i nema ništa iza njega. Ne? Mislim. Jasno, evo, možda... Da je to zapravo, to su jako stara pitanja. Sad se hoće zapravo se mistificiraju se ta stara pitanja kroz fiziku. To je, mislim, vrlo lijepa poanta, ali evo, možda vi hoćete komentirati. Upravo u tome je stvar da danas upravo postoji mistifikacija na raznim, iz raznih smjerova. Primjerice, primjeri o kojima sam ja govorio nisu beskonačno mali ili beskonačno veliki. Oni su samo mali i veliki. Dakle, granice postoje na konačnim vrijednostima. I to je vrlo različito od argumenta koji ste vi rekli. Ono što je točno jest da se puno puta recikliraju stare ideje i to sam ja pokušao, ne znam da li dovoljno jasno reći na početku, da je tu postoji mnogo ideja o kojima se promišlja već stoljećima ili tisućljećima. Međutim, ovo što se tiče koncepta vjerovanja je upravo ono što ste sada vi rekli, vi možete provjeriti u principu, ali ovdje govorimo o tome
iako je to sad vjerojatno jako nekako izložena, izlizana fraza, kada kvantiteta prelazi u kvalitetu. Dakle, da istina je, vi možete provjeravati ovu gredu ili neko može provjeravati, ne znam, nečiji psihološki profil, ali ne može provjeriti sve, ne na razini osobnog uvida. I sada, tu ja nemam dobru riječ. To je nešto između imati povjerenja koje je, ovo što vi govorite, mogu se uvjeriti, mogu to učiniti sam, ali ne mogu, nikako ne mogu oko svega. I ta količina kvantiteta prelazi u situaciju da ja imam objektivno nebrojeno mnogo stvari koje bih mogao provjeriti, a odaberem da ću ih provjeriti kolike su moje mogućnosti, koliko imam vremena, koliko imam resursa, koliko imam kapaciteta i koliko mi te stvari se da raditi, jel da prije nego što mi počnu ići na živce. Prema tome, ta ograničenost resursa svakog od nas se jednostavno konvertira u to da ne možemo to. Ne znam da li vi mislite da možemo, ja mislim da ne možemo. E sad, ja tu nemam, dakle, moj razgovor se nije bavio odnosom znanosti i vjeri, nego znanošću. I tom jednostavno idejom da nam nedostaje tu jedna riječ. Vjera je po meni bliža, jer je vjera nešto što ja ne mogu provjeriti. Ne mogu provjeriti ne zbog toga što su to neprovjerljive stvari, nego zato što ih ima toliko mnogo da ja to ne mogu svojim resursima napraviti. Dakle, tu je taj opet jedan prelaz iz kvantitete u kvalitetu. Kažem, često korišten, možda izlizani termin u tom smislu. E sad, moja hipoteza ili recimo ajde nekakva polazna točka, ajde da budem možda još najprecizniji, jest da je ta riječ koja mi nedostaje bliža religijskom vjerovanju nego onome imati povjerenja. To jest stvar za istraživanje. Jer ovo što sam ja rekao se, jer ja sam govorio o tome kako znanstvenici vjeruju. A znanstvenici u današnjem društvu i civilizaciji imaju vrlo posebnu ulogu. Vidjeli smo to posljednjih godina oko, kao što su već i mnogi rekli, znanstvenici su sad postali jednim dijelom dio politike. Možemo imati različite, neki od njih su i to bili i prije, međutim sada, iako to je jedna stvar za jednu veliku raspravu potpuno odvojenu od ove, no ovo je bilo pitanje koliko znanstvenici vjeruju. Dakle, to čak i nije isključivo filozofsko pitanje, nego pitanje, ne znam, sociologije znanosti. Jer to je sad jedna grupacija koja je oduvijek bila vrlo, vrlo važna, ali sada u civilizacijskom smislu, osobito zadnjih godina, dobiva jednu novu ulogu, pa onda o tome treba razgovarati. Evo, nadam se da sam uspio donekle malo razjasniti ono što nije bilo jasno. Imamo još dvije ruke u zraku. Evo, prije nego predam riječ dalje, samo ću malo iskomentirati da možda riječ koju ste tražili, ja sam ne baš možda tako sasvim, ali nešto imam, a to ja zovem sebi sklopiti priču. Znači, kad sklopite priču, onda povjerujete na neki način. Dakle, postoji jedna naša sposobnost uma, da to je znanost jedna takva priča u koja je u stanju, kao i jezik, što je u stanju nove rečenice i nove riječi smišlja da opisuje nove situacije, tako te naše priče su u stanju
ispričati nešto novo, ne? I to je po mom mišljenju ta dodirna točka o kojoj vi govorite možda. Izvolite. Pa ja neću ovim prozaičnim primjerima vjerovanja što je moj prijatelj Nenad navodio. Ja sam ovaj naslov tribine shvatio malo drugačije. Koliko znanstvenici vjeruju, dakle, taman naslov za koji sam mislio da je taman za centar, odnosno CEPOZIR, kako ga ja skraćeno zovem, jer sam naziv Centar za proučavanje odnosa znanosti i vjere mi malo mi pretenciozno zvuči, ali ova, kad sam malo detaljnije pogledao na webu, ideja da se uspostavi dijalog između razuma i vjere, to mi je nešto što je prihvatljivo. Zašto to smatram jako prihvatljivim i da se na taj način raspravlja i drže i tribine i predavanja? Zato što ja kao otac ne mogu pobjeći od svoje obitelji, obiteljskog poklatka, i ja sam u odgoju djece naišao na jednu činjenicu koju bih ja nazvao mobbingiranje mladih ateista prema mladim teistima ili možda obrnuto. Dakle, dogodilo se da je mog starijeg sina su pitali često puta, pa kako ti si dobar matematičar i fizičar, tvoj tata je fizičar, kako možeš vjerovati u Boga? I sada nije se meni požalio nego majci, a ja sam onda to čuo i sad moraš problem riješiti. Ja sam posegnuo sa svojim studentskim iskustvom. To sam danas isto malo više očekivao od Hrvoja da će to eksplicirati. Ja sam onda mom sinku rekao ovako: znaš šta, ti reci, kad me bude išta neko pitao na tu temu, ti reci da je tvoj tata postao pravi vjernik onog trenutka kad je počeo učiti kvantnu fiziku. I sad tu se ja ne bih složio sa Nenadom, jer oni kao kemičari baš tu kvantnu ne vole baš previše, čini mi se. Ali tu je bit cijele priče. Jer danas, kad nakon ove Nobelove nagrade koje sam držao predavanje, kad vidim da je ona proizvela interesantne utjecaje na moje neke prijatelje koji su bili ateisti, ja to volim reći, koji su naprosto unitarnom transformacijom nakon entanglementa postali agnostici, onda shvaćam da se nešto dogodilo. Dakle, ta dimenzija kvantne fizike upravo 20. stoljeća je nešto što je itekako veze sa ovom temom, znači koliko znanstvenici vjeruju. Ja sam osobno uvjeren da ti znanstvenici, svi koji su stvarali kvantnu fiziku, itekako su bili religiozni. Evo, ne znam ja se s tim... Ne, da, hvala lijepa. Ja bi se osvrnuo na ovo pitanje. Dakle, ja sam sudjelovao u određenom broju rasprava upravo o odnosu znanosti i religije, odnosno razuma i vjere. Te sve rasprave često izgledaju dosta slično. Da ima znanstvenika koji su i vjernici, to uopće nije nikakva tajna. Ja sam jedan od njih, mislim da ih ovdje ima puno u publici. I tu je unutarnja kompatibilnost nekog vjerskog stava i razumnog pristupa znanstvenim pojavama, ne znam kako ću to reći, je kod mene u potpunosti interno konzistentna. Nemam tu nikakvih problema. Naravno, svako tu o tim stvarima mora prosuditi za sebe. Ono što, zašto sam odabrao baš ovakvu temu, je na temelju mojih iskustava u raznim raspravama o znanosti i vjeri, kada se skupe ljudi različitih stava, pristupa, različitih mišljenja o tome, je da zapravo tu rasprave baš i nema jako velike, nego se to često završi nekakvim plotunima vlastitih argumenata i nakon toga se ljudi raziđu. Ovo moje izlaganje je pokušaj da preko nečega za što mislim da postoji u znanosti,
kao što sam rekao, što se može istraživati. Ja smatram da se to može istraživati, dakle, prihvaćenim znanstvenim metodologijama, da se jedna, inače, nekim znanstvenicima vrlo abstraktna i gotovo neprihvatljiva stvar pokuša možda približiti. U tom smislu sam odabrao taj put. Moguće je odabrati niz drugih puteva i moguće je, kao što mnogi vjerojatno jesu, ovo pitanje shvatili i na taj, upravo taj način. No to bi onda se svodilo na nekakvu statistiku, navođenje istaknutih primjera. Vjerojatno ste svi vi i čuli za istaknute znanstvenike koji su bili duboki vjernici, kao i one znanstvenike koji su, ne znam, ateisti ili agnostici. I da to, odbrao sam, dakle, ovaj put da, evo, jednostavno je to bio odabir kao jedan drugi, možda malo drugačiji pristup. A vidjet ćemo, naravno, dok će me on dovesti. Izvolite. Naslov je bio koliko su znanstvenici. Koliko znanstvenici vjeruju, to je. Nam je naslov. Pa evo, u radu u Nature, objavljeno iz 98. su dali statističke podatke za vodeće znanstvenike u Sjedinjenim Državama. Sjedinjene Države su prilično religiozna država, mislim, veliki broj ljudi je tamo vjernik. 914. bili in personal gas 27,7%. 1934. 15%, 1998. 7%, danas je vjerojatno ispod 5%. To je, znači, tu vidimo trend vodećih znanstvenika u odnosu na religiju. Znači, taj trend je opadajući. Znači, ljudi koji su duboko u znanosti, trend im je da sve manje vjeruju. Ono što je bit po meni za znanost, i naravno, ja nisam vjernik, ali recimo da neko uspije publicirati u Nature, u radu kojem bi tvrdio da je dokazao postojanje Boga, onda bi ja rekao, ok, znači nekakvu vrlo stručnu recenziju je on prošao i onda bi morao naravno dublje malo pročitati taj rad i ako bi on prošao, ne znam, 10 godina, nikoga ne bi oporogao, onda bi možda postao agnostik. Ne? Ali ono što je bit po meni znanost, ne? Da ona funkcionira. Znači, svak ta znanstvena otkrića se mogu pretočiti u nekakva proizvode, mobitele, televizore, ovo ono, ne? Koji radi. Ne? I ja ne moram znati kako avion funkcionira, ali sjeću u njega i vjerovat ću da neću poginuti dok letim. Jer vjerujem u sve one ljude koji su i u znanost koja je u pozadini, ali i tehničare i sve one koji su to složili, da su to napravili kak spada. To je znači bit znanosti da funkcionira. Znači, niko religijski neće stvoriti avion pa da u njemu leti, ni na metli, ni na ničemu, ne? Nego znači znanosti tu pozadini. Druga stvar, genijalna otkrića. Ne? Po meni, u stvari je to uvijek, pojedinac je naravno genijalac, ali u stvari je vremenski, sazrije vrijeme da se nešto otkrije, a onda nekom pametnom čovjeku padne to ko zrela kruška u naruče i svi ga slavimo kao. Ali znamo da i najveća otkrića su se desila, i čak neovisno su dva znanstvenika došla i jedan od drugog do istog genijalnog otkrića, recimo Leibniz i Newton, ne? Ili Darwin i Wallace, ili kvantna cijela fizika se razvila unutar 10-15 godina. Svi ti genijalci fizičari su bili u vrlo kratkom vremenskom periodu. Dobro, hoćete vi možda reći? Da, da. Da, već cijelo vrijeme za se nešto... Dobro, profesor, se isto ja. Dobro, imamo još dve ruke, još imamo. Slažem tamo, se, pa, ja mislim, ovaj komentar... imamo nekakva prva dva. Vratit ću se na statistiku s početka. Dobro, kolega je nama rekao da on vjeruje u Nature. Okay. Vjeruje u stručnost ljudi koji recenziraju. Da, ok. Dakle, u Nature kao u zajednički sustav koji predstavlja. To je jedno ime za sve njih skupa. U redu. Vi ste govorili zapravo sada o drugim stvarima, onima koje sam govorio ja. Ja sam govorio o tome da vjerovanje ima i na način specifičan ima svoje mjesto u znanosti.
ovo što to ne umanjuje nikakav značaj znanosti, što više na samom kraju, sam ja upravo naglasio da bi upravo da u nekim stvarima u kontaktu znanosti i društva očigledno postoje problemi i da bi se njima trebalo pozabaviti. Mnogi znanstvenici danas oko toga zvuče kao što zvuče recimo libertarijanci po ekonomskim pitanjima, koji oni kažu da se sve nesavršenosti tržišta mogu riješiti sa još više tržišta i manje regulacije. Dakle, tu postoje dakle određeni komunikacijski problemi. Ovo što sam ja rekao ništa ne oduzima znanosti, značaju znanosti, njenom doprinosu. Štoviše, mislim da jedan element koji u njoj postoji samo iznosi na površinu i bolje definira i nadam se da ga se može istraživati. Religioznost je jedno potpuno drugo pitanje. To je upravo pitanje kojim se ja nisam bavio u ovom predavanju, a razloge zašto je to tako se može isto tako shvatiti i raznim kulturološkim, ali i možemo to reći određenim scijentističkim pritiskom unutar znanosti, pa i nekakvim sekularnom isključivošću. Veliko je pitanje kako se religiozni znanstvenici, a tu se vraćamo na ovo pitanje koje je rekao kolega Dorešić, osjećaju unutar akademskih zajednica. Danas se jako puno priča o različitim grupama unutar znanosti, o različitosti, ali o pritiscima i djelovanju na znanstvenika koji se deklariraju kao religiozni se vrlo malo priča. Te vjerojatno bi trebalo više. Tako da te statistike postoje. Pitanje je kako su ti znanstvenici selektirani. Odnosno kako danas postoje selekcijski mehanizmi i kakvu posljedicu... Dobro, to je opet jedna velika tema. No, mislim da niste se dotaknuli upravo pitanja koje sam govorio. Ono, ja još uvijek mislim i nakon vašeg komentara da je upravo vjerovanje u smislu onog kojeg sam nastojao formulirati u znanosti je vrlo, vrlo relevantna stvar. Hvala. Evo, imamo 1, 2, 3, 4, 5. Evo, kolega. Mislim da je ovo, prvo je tvoje predstavljanje, odnosno identifikacija vjerovanja znanstvenika i vjernika donekle pretjerana. Mislim, ajmo reći, prenaglašena. To nije identifikacija. Ima različito vjerovanje. Znači, recimo vjerovanje da Bog, Michelangelo Bog sa bradom stvorio čovjeka i da potom Isus uskrsnuo i sve one stvari koje pišu u Bibliji, je zapravo jedan vrlo mali skup informacija koje se nisu mijenjale nekih 2000 godina. To je jedna stvar. To je isto kao da bi ja, recimo, kao fizičar danas još uvijek vjerovao da su 4 elementa od potka svega. Međutim, vjerovanje znanstvenika je nešto drugo. Mi imamo jedno dinamično vjerovanje, odnosno vjerovanje ono što, recimo, ako ja vjerujem nešto što piše u članku koji je objavljen prije godine dana, a nemam blage veze kako bi to ponovio, i tu ima jako puno ljudi koji to čitaju, koji mogu reagirati. To je jedna dinamična stvar koja se neprestano mijenja i neprestano provjerava i mi zapravo idemo od jedne istine do druge. Ono što ja mislim da ono što mi danas vjerujemo da je znanost, svemir i ne znam, teorija čestica, da će za 2000 godina biti jednako toliko naravno kao i 4 elementa. A to ne znači da mi vjerujem ono što do čega su ljudi danas došli. Niti da vjerujem da je Bog stvorio čovjeka. Međutim, imam sad jedan obrat, još i s time bih završio. Ja mislim da svi vjeruju u Boga. I vjernici, i nevjernici, i oni koji ne znaju da vjeruju. Jedino je pitanje, a to se mora svako za sebe postaviti, što je Bog. Znači, recimo za jednog tipičnog nevjernika, svemir, odnosno priroda, su stvorili čovjeka.
Dakle, ja kažem svemir, neko kaže Bog. Što više, Einstein je navodno imao upravo tu interpretaciju Boga. Dakle, ja vjerujem da svi vjeruju. Da, ok. Ono što sam baš ja, sad možda stvarno nisam bio dovoljno jasan ili nisam u tom uspio, baš naglasio da to nije isto. Ispričavam se. Da, ja sam... To sam, da, to nije isto, ali isto tako nije niti ono što također, recimo, nekakav scijentizam tvrdi. Da je to negdje između i to po svojoj prirodi je bliže polu religijske vjere. Vjere u religijskom smislu. Dakle, to je, ako bi između te dvije stvari uopće mogao biti kontinuum, ako su one uopće usporedive, onda tu postoji vjerovanje u znanosti koje je blizu, dakle, ću reći blizu, nego ako se moram odlučiti između onoga sve mogu spoznati sam, vlastitim uvidom i imam neograničenu vjeru, je bliže ovom drugom. Ali nisam nikad rekao da je to isto. I nije isto. Dobro, hvala lijepa. Dakle, prije nego dam riječ profesoru Furiću, samo ću ubaciti jednu distinkciju koju trebamo imati na umu. A to je da se znanost bavi opažanjima koja se mogu po volji ponavljati. To je vrlo važan moment u znanosti. Dakle, radi se o tome da se može napraviti statistika opažanja. To tek onda postaje predmet znanstvenog istraživanja. Dok se u svojoj, da kažem, jezgri vjera bavi upravo jedinstvenim i neponovljivim događajima. I to je bitna ortogonalna komponenta. Jel? Profesor Furić. Nije odmah povezano s onim što sam htio reći, samo bih volio demantirati dvije izjave koje sam ovdje čuo. Kad sam pisao svoju knjigu o istini, onda sam na internetu vidio da u Sjedinjenim Državama 40% znanstvenika vjeruje u gospodina Boga. Prema tome, ovo što je tu izrečeno... To je u Nature-u danas. Ma mislim, kako su bilo lijepo... Neko vjeruje u Nature. Zavisno tome tko je statistiku pravila. Drugo, isto je ovdje bilo izrečeno da je uloga vjere na civilizaciju nemjerljiva. To je već Kant rekao i to svatko tko ima jedan široki pogled zna da je ova civilizacija bazirana na vjerovanju u Boga. A sad, dozvolite mi da mali osvrt napravim na ovo što je profesor Stepančić napravio jednu jako lijepom predavanju. Vrlo je lijepo što ste pokazali da postoje domene izvan horizonta. To nije za mene pravo pitanje vjerovanja. Ali ono što su se neki ovdje probunili, kvantno otkriće da mi ne možemo dozvoliti apsolutni determinizam, jer apsolutni determinizam bi ubio Boga. Apsolutni determinizam pada na kvantnoj fizici. I to je zašto su Rusi proganjali kvantnu mehaničaru. To je zašto su ljudi slani u logore, jer su tako mislili, a tako su ovdje isto i neki lokalni vrhovnici mislili. Znači, kvantna fizika pokazuje čovjeku već od samo početka 20. stoljeća da za njega postoje granice i da on nikad neće moći predvidjeti ishod pokusa, jednog pokusa, on može predvidjeti statistiku na velikom, ali ako je atom pobuđen u stanje, nitko ne može, da figurativno kažem, predvidjeti kada će raspadajuća jezgra ubiti mačku. To je čuveno pitanje srednjegove mačke. Dakle, ja bih samo ovdje rekao, lijepo je da ste rekli da ima nama nedostupnih terena istraživanja, ali osobno mi se čini da je najbolje mjesto gdje
svatko može postati od ateista agnostik, činjenicu da razumije da postoje neodređenosti u mikrosvijetu. Hvala lijepa. Samo s obzirom da sam prozvan, da sam dao krivi podatak. Znači, radi se Nature, volumen 394, Jugos 23, strana 13998. Dobro, to je razlika između vjerovati i vjerovati da. Ali, dobro, da, evo, ja vjerujem profesor, da je... Profesor hoće komentirati možda pa, sada. Ja se tu dalje... mogu složiti. Dobro, ovaj, dakle, hvala. Evo, još imamo jednoga. Izvolite, vi ste se javili, ja sad ste na redu. Studirao sam elektrotehniku i magistrirao tamo, radio institutu Ante Končar. Bavio sam se Maxwellovim nazivom jako puno i projektirao na bazi Maxwellovim. Ono pitanje gdje je mene fizika jako privlačila je bilo pitanje ako Maxwell napiše sve što ima i obuhvati polja magnetsko i električno, pa može obuhvatiti mase. Može li Maxwellova jedna Maxwellova jednadžbe ući u atom? Dakle, to je jedno pitanje koje mene desetljećima muči. Ne muči. Dakle, interesira, ja sam radio u institutu, a doma sam se bavio tim pitanjem. Nakon 30 desetljeća sam spoznao da ako ja primijenim Maxwellova jednadžbe, sad sam vjerovao sam da moraju Maxwellove jednadžbe obuhvatiti i atom, što kvantna teorija i Schrödinger nisu akceptirali, na čega je Planck 19. imao sumnju. Ja sam išao tražiti da odgovor, da sam sebi, nikome drugome, dobijem to teoriju. Nakon toliko vremena primijenio sam Maxwellove jednadžbe na Leherovu liniju, dakle jedno od dva vodiča i tamo stavite po, i unutar Leherove linije vi možete formirati, dakle Leherova linija može biti dugačka i kratka i svako, ali ona može egzistirati i u atomu, koliko god ona, sad je to pitanje relativizma šta je veliko, šta je malo, atom koliko god je za sada relativno mali, ja mogu postaviti Leherove i teoriju Leherove linije primijeniti unutar atomu. Mi se to može čitati, molim? Mi se to može čitati, to objavio. Jesam, objavio. Pa onda uredajte ovu kazu. Riješit ću. Ja sam otkrio da je primjenom Maxwellovih jednadžbi na Leherovoj liniji moguće doći do strukturne konstante atoma, ne fine strukture, nego strukturne konstante atoma, koja se onda može reperkusijom može pokazati da desetak drugih Planckova konstanta nije konstanta. Planckov H nije konstanta. Ja imam izvod Planckove konstante koji se izvede iz brzine svjetlosti, magnetske konstante i mase elektrona. Ja imam dokaz. Vjerovao sam 15 puta ponavljam, da su Maxwellove jednadžbe primjenjive. Pokazao sam to, imate desetak članaka već mojih objavljenih. Na bazi toga sam predložio još neke druge stvari i ja sam jako zadovoljan. Dobro, hvala vam lijepa. Evo, samo jedan čas. Imamo još tu dva pitanja. Ja ću samo reći ovo što ste vi rekli, mene je podsjetilo na nešto drugo. Na jednog slavnog matematičara koji je 2 godine radio da dokaže jedan teorem u koji niko nije vjerovao da je moguć. I onda kad ga je dokazao, komentar ostalih je bio ovako, kaže, nije jasno, kaže, otkud tom čovjeku energija da se bori sa takvom šumom teških lema, prepreka, dakle i sve, veli jedino vjera da je na kraju ono što traži ga je mogla animirati, ali kaže, bez svih tih dokaza s kojima se on mučio 2 godine, kako je u to vjerovao? Vidite, dakle, događa se, ima koji puta. Zahvaljujem. Ovo što je Štef rekao, ovaj rad, to je važna stvar, to nije nevažno. Ali mi smo rekli od početka da se nećemo baviti religioznošću i to je jednostavna dakta, ali tu treba samo jednu stvar
pojasniti. Ja mislim da oni postavljaju tamo kriva pitanja. Pravo pitanje bi bilo koliko od vas koji ste profesionalni znanstvenici ste praktični vjernici. I taj broj bi bio mali, ja to tvrdim. A ne da li vjerujete u Boga, jel? Ovo što si ti rekao, ko si kako definira Boga. Znači, ako ga pitate koliko ste vi praktični, da li ste vi praktični vjernik, i ako kaže da, to on zna koju god religiji pripadao, to on zna praktično što to znači, dogmatski, pastoralno i kako god. I time je to riješit. Samo ono, inače da te uputi mene, ja sam nekako izgubio taj rad. Believe in the personal God. Da, znam da je to pitanje. Da, ja sam negdje izgubio taj rad, pa ćeš njega poslati, jer mi je, ima, uputit ću da na još jednu stvar, imaš Paul Research Center, to je non-partisan organizacija u Americi koja mnogo radi ankete. Iz 2009. godine podatak koji su oni napravili na američkoj populaciji 50% ljudi koji se profesionalno bave znanošću. Opet ponavljam, tvrdim da je pitanje pogrešno. Pitanje je pravo. Ovo je leading science, da. Znači oni članovi akademije. Ne, ovo su samo ovi, to je jazda upravo, zato je to važno. Znači to se radi o ljudima koji su krajnje etablirani, koji imaju velike zasluge, koji imaju velike privilegije i koji su na koncu konca u pozicijama gdje bilo koji kiks ih može jako koštati. Oni mogu kalkulirati sa odgovorom vjerujete li u Boga ili ne. Da ne govorimo da neki od njih su vjerovani ljudi, članovi razno raznih klubova gdje takva pitanja vam mogu glavu. Ali ovo što želim reći što je ovdje važno, to se na miru odnosi, tu treba čini se jednu stvar pojasniti. Naime, ovo pitanje ono znanosti i vjere, to nije bez veze niti je besmisleno. Radi se o filozofskom kutu, filozofskom području koje je jako mlado, datira iz 1960. godine na ovamo, a formirao ga je Jan Barbur, koji je sada pokojni fizičar, čovjek, naravno to je protestantski milje koji se bavio i teologijom, rođen inače u Kini. Ali on je definirao to i od trenutka kad je definirao modalitete odnosa, modele filozofske koje je dao, to je postalo relevantno filozofsko područje s kojim se bave vrlo ozbiljni filozofi, uključivo ljudi koji ne vjeruju i koji su deklarirani ateisti, čak i neki od njih militantni ateisti. To isto da završim. Ovdje ono što se iskristaliziralo iz cijele stvari, drago mi je, Hrvoje, da si ti postavio ovo pitanje koliko znanstvenici vjeruju. Ja te nisam to htio nikako, na nikoj mogući način susprezati, jer sam htio možda da dođemo do pitanja koje vjerujem da ti isto to vidiš iza toga, a to je pitanje koliko mi koji smo profesionalni znanstvenici imamo povjerenja u naš razum. To je pitanje ovdje. Znači ja to ne bi miješao sa pitanjem koliko ja vjerujem u Krista. Ja sam praktično vjernik, to cijela javnost zna i to ne krijem. Moje povjerenje u Krista je bezgranično i to nema veze s onim što ja ovdje pričam. Ja ne radim znanost zato jer sam vjernik, niti ću sam postao vjernikom jer radim znanost. Nema nikakve veze jedno s drugim. A koliko vjerujem u razum, to je ekstra važno pitanje za znanost jer možemo zastraniti iz dva razloga. Prvi razlog je da ne duljim dalje, tu ću skratiti, ovaj dijalog je jednostavno presudan iz sljedeće stvari. Mi imamo tendenciju, moderna vremena, pozitivističku tendenciju koja ne, možemo spomenuti jednu cijelu liniju koja skroz do Descartes vodi Hobbesa, Hume-a, Russell-a itd. itd. Koja vodi do Bečkog kluga i neopozitivista koji de facto tvrde da znanost koja je pozitivistički pristup, dakle govorimo o prirodnim znanostima, može, to je čisto umišljanje, odgovarati na metafizička pitanja. To je bedastoća, znači to ja otvoreno kažem. Zašto? Zato je znanost ovisi o kontroliranom eksperimentu. S pitanjima koje se tiče smisla se ne može eksperimentirati. Oni su izvan dohvata takvog pozitivističkog pristupa. I za kraj, Pope koji je zapravo razbucao Bečki krug, jer mi je rekao, čujte Bečki, ne je verifikacija, nego falsifikacija. Nađite vi dokaz da ova teorija koju predlažete se može opovrgnuti, e onda možemo reći da je znanstvena. Ili je s one strane demarkacijske linije gdje je pseudoznanost, on je tamo stavljao marksizam, Freuda i raznorazne pokrete u filozofiji koje danas su doveli do priče da se čovjek može roditi kao muškarac ili žena, a tvrdi da je ameba. To je razlog zašto je zapravo Popper njih razbucao. Pokazao im je da onoga trenutka kada vi ponudite bilo kakvu teoriju iz tog područja koja tvrdi da ima odgovore na sve, znači stol ili ofarban ili nije ofarban,
pa se sada ti između toga možete piplati što god želite, onda ste vi u području s ove strane demarkacijske linije u pseudoznanosti i ne možete ništa reći o onome što je relevantna znanost. Mi ovdje govorimo o relevantnoj znanosti i koliko mi ne samo želimo, nego koliko se nadamo imati povjerenja u naš razum. Ja ga susprežem i pokušavam ga kontrolirati s onim što su drugi znanstvenici pametniji, puno pametniji od mene rekli u radovima. I to je put prema kojem je bilo. A kako dolazi do znanstvenog otkrića, ono genijalno, e to je sad. Imamo je još, hvala, evo još kolega Đaković. Ja sam voditelj. Čovjek strpljivo čeka peti u redu. Daću vam riječ, sad je na redu kolega Đaković. Hvala profesor Sumku, hvala kako imam toliko bilješki da je to skica već članka. Rijetko kad mi je nešto inspirativno tako kao ovo prvo evo danas, ali neću vas zamarati za svim, dopustite mi samo nekoliko. Nevjernik se, recimo tako sam, to je paušalno rečeno, nevjernik se oslanja u znanosti na podatke među ostalim koji su prikupili i znanstvenici njegovi kolege vjernici. To isto treba razmisliti malo o tome. U nekom smislu se on ne bi trebao po meni, ako načelno smatra da je vjera suprotstavljena razumu, onda se ne bi trebao oslanjati na podatke koje su prikupili, znanstvene podatke koje su prikupili vjernici. To je ovako malo provokacija za mišljenje. Dalje, mislim da treba razlikovati provjerljivo i razumljivo. Možemo neke stvari smatrati provjerljivima i provjerenima, da ih dalje nedovoljno duboko razumijemo. Da stojimo pred njima, mi smo ih provjerili, ali su nam i dalje neka vrsta misterija. To mi se čini da je isto jedna distinkcija koja fali. Još jedna stvar koja mi se čini jako korisna, meni jako pomaže, to je kad se kaže ono taking theological data in account, theological ili religijske podatke. Dakle, uzimati teološke podatke u obzir u prirodnoj znanosti može biti u najmanju ruku, i to je provjerljivo ovo što ja kažem, može biti u najmanju ruku jako plodonosno. Dakle, u krajnjoj liniji nama povijest znanosti govori o tome da su mnogi veliki znanstvenici u povijesti bili vrlo, to konkretno znamo, vrlo duboko pobožni religiozni ljudi. I sada je zdravorazumska sumnja, odnosno slutnja, da je možda upravo taking theological data in account nešto kao kvasac u njihovom razumu. Dakle, to je isto jedna stvar koju treba uzimati u obzir. Okay. I još nekoliko observacija. Recimo, gospodin je rekao, sam je se deklarirao da ne vjeruje. Ja bih rekao da se ovaj naslov tribine, koliko znanstvenici vjeruju, može primijeniti i na vas u smislu da se kaže i vi vjerojatno vjerujete puno više nego što tvrdite ili mislite. Tvrdite. Ja mislim da je to poanta ovoga, da svi vjeruju u bilo kojem sad smislu, razgraničili smo religijsko i religiozno vjerovanje ili ovo vjerovanje u smislu povjerenja u razum, ali koji god od ta dva uzeli, ja mislim da je odgovor da je vrlo vjerojatno da vjerujemo više nego što mislimo. I još jedna stvar, netko je bio komentirao da se da počiva na znanosti civilizacije. To je prilično neprecizno. Ova civilizacija koju mi uživamo počiva i na religiji, i na znanosti koja je plod povjerenja u razum, ali je rođena u religijskom miljeu, kao i srednjovjekovno sveučilište. Pa sveučilište po definiciji stvari honorira razum, ono je rođeno u njedrima crkve. Katoličke crkve u nekom smislu, pa to je fakta povijesti. I, dakle, to je apsolutno na neki način je smiješno da mi u 21. stoljeću razgovaramo uopće o tome. Ali s druge strane možda treba reći i ovo. Sumnja u religiji i u znanosti zapravo nije različita, to je ista ljudska sumnja. Mi imamo tomu apostola kao nekog vrstu zaštitnika svih sumnjivaca, sumnjičavaca, u smislu pa čovjek i u religiji sumnja. U smislu traži provjeru u religiji, da nema kolone mučenika koje u znanosti nota bene nema. U religiji mi imamo kolonu mučenika, ljudi koji su dali život iz uvjerenja da je nešto istina. To nisu sve religiozni fanatici, bilo je nažalost religioznih fanatika uvijek, ali mi imamo i znanstvene fanatike. Mi imamo ljude koji su spremni u ime znanosti vršiti nasilje. Dakle, to mi se čini da postoji jako puno paralela, odnosno pandana u tim stvarima. Evo, tu ću stati da ne opteretim. Hvala vam lijepa. Evo, vi ste tražili repliku, ja ću kratko dopustiti repliku prije nego naš gost bude odgovorio. Petre, ja nisam rekao da je odnos znanosti... Nije to bio napad, ne.
Ja sam ne, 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 ja sam samo rekao da glagol proučava da mi zvuči pretencijom. Samo to. Dobro, hvala lijepa. Evo, želite li vi nešto reći? Dobro, vidim da se sad rasprava se zapravo širi. Oko svih pitanja u odnosu znanosti i religije. To je iznimno široko pitanje i sada komentirati svaki vid toga je u najmanju ruku teško zbog toga što u krajnjem slučaju ja sigurno nisam, a mislim da i gotovo svi ovdje nisu eksperti u svim tim područjima koje čine zapravo taj dijalog ili nekakvu raspravu između znanosti i religije. Tako da sigurno možemo ići vrlo široko, vrlo, vrlo duboko, ali to je možda za neku drugu tribinu. Hvala vam lijepa. Evo imamo ja još jednu ruku. Ja bih mistifikatore kvantne fizike. Gledajte, postoje onaj priča, jeli, ne priča, nego osnovna filozofska jeli, doktrina, da mora postati nekakav konačan uzrok. E sad mi dođemo do tog konačnog uzroka. Šta taj može biti? Može biti, recimo, to je atom, recimo u staroj grčkoj filozofiji. Kako su oni to riješili, Epikur, tako da je rekao da atom ima slobodnu volju. Znači, ne postoji onaj konačni determinizam, se sastoji prvi uzrok i slobodna volja atoma. Ovdje imamo slučajnost kao konačni uzrok. Ali to je baš suprotiva religije, jer osnovni uzrok je Božja volja. Prema tome... Ne, slobodna volja koju ti je dao. Da, ali ne, ali njegova Božja volja stvara svijet. Prema tome, on je prvi uzrok, je Bog. Prema tome, uzrok, onaj, iza kvantne mehanike mora postojati Božja volja, a ne slučajno. Eto, to sam samo. Jer realizacija tvoje slobodne volje ide s kvantnom fizikom. Dobro, sad idemo. Jedan mogući način definiranja vjerojatnosti, on je više ovako kolokvijalan, ali meni se sviđa da je vjerojatnost zapravo parametrizacija našeg neznanja. U kojemu, kada govorimo o fundamentalnoj slučajnosti, odnosno fundamentalnim vjerojatnostima koje nisu, imamo one koje su aproksimativnog karaktera kada imamo toliko čestica ili nekakvih objekata da više ih ne možemo sve pojedinačno pratiti, pa onda imamo uvedene vjerojatnosti kao recimo, ajde, nekakav makroskopski opis cijele situacije. Međutim, kod fundamentalne vjerojatnosti mi zapravo uglavnom ne znamo što je iza nje. Kad govorimo ovoj u kvantnoj fizici. I zapravo različita istraživanja tih teorija skrivenih varijabli zapravo govore da tu nekakvu unutarnju strukturu koju pridajemo vjerojatnosti mi zapravo ne znamo. Sad ne znam da li sam to baš potpuno precizno prenio ovdje u ovom kolokvijalnom opisu, no činjenica je da tu slučajnost u kvantnoj fizici, mi zapravo ne znamo što je iza nje. Dobro, izvolite. Govorimo o toj kvantnoj vjerojatnosti, ona uvijek ima svoje neke okvire koje su ono vrlo male. Sad me zanima... zanima me, je li taj prozor kvantni dovoljno velik da pređe u makrosvijet? Kao je li se to uvijek statistički nekako u srednju... Da, kratki odgovor, da. Da, vi jednostavno... vi vidite u makrosvijetu, vi zapravo vidite klasičnu fiziku kao jako dobru, iznimno dobru aproksimaciju kvantne fizike. Dakle, klasična fizika je granični slučaj kvantne fizike. Makroskopski granični slučaj. Izvolite još vi, pa možemo pomalo. Evo, sam da. Aha. Ovaj
provokaciju da smo svi vjernici. Ja bih išao sa kontra provokacijom da smo svi ateisti. Jer i ovdje ljudi koji su vjernici, oni su većinom vjerojatno ovdje kršćani i vjeruju u Isusa Krista kao Boga, ali ne vjeruju... Katolici, Hrvati su većinom katolici. Da, i katolici još tome. Ali ne vjeruju u Zeusa, ne vjeruju u Vlastičkog Kecila Koatla, ne vjeruju u... Vjerujemo u Isusa Krista. I Zidu, Ozirisa i tako dalje, znači ne vjeruju u hinduske bogove. To je počelo vjeruju. Milione bogova. Licejsko vjeruju, mi vjeruju. Znači... Bog je ljubav, to mi vjerujemo. Isto katolici. Pa evo samo da završim. Dobro, znači i vjernici u stvari vjeruju u jednog nekog boga, a u sve one druge bogove u koje vjeruju neke druge ljudi ne vjeruju. Znači u odnosu na to su nevjernici, pa onda ako odbace još tog jednog kojeg vjeruju, onda će biti ateisti. Dobro, hvala. Još jedan i onda bi ja završavao. Još ste vi i Petar. Izvolite još. Budući da je ovdje nekoliko navrata spomenuta kvantna teorija kao, evo, 26. Švedinger objavio te svoje jednadžbe, moj profesor Danilo Banuša je bio na studiju zajedno sa Švedingerom na sveučilištu. 76. godine, kad sam bio kod profesora Danilo Banuša na jednom razgovoru oko fizike, pa i kvantne fizike, onda smo nakon dugo vremena jednog popodneva završili sa njegovom pričom koja je anegdotalna, a puno toga je meni pomoglo da otkrijem ono što sam o Maxwellovim jednadžbama govorio. Kaže on ovako, kaže, kolega Perkovac, mene su 26. kad sam bio na sveučilištu u Beču, pomolili da podržim predavanje upravo izašlom članku Ernesta Schrödingera. I ja sam to tjednima pripremao i održao sam u meni najbolje predavanje što sam mogao napraviti. Bilo je tamo svih kolega, profesora. I na kraju su bila pitanja, je li to sve kako je i tako on je odgovarao koliko je mogao. Ali reći ću vam sada, kolega Perkovac, i kao svi su sve razumjeli, ali reći ću vam, kolega Perkovac, meni nikad nije bilo jasno od toga. Zamislite vi situaciju, 26. Danilo Lanuša, matematičar i fizičar, drži predavanje u Schrödingeru i nikad on to nije javno napisao. Vjerovat ćete ili neće mojoj izjavi. Ja sam ju registrirao u svojim dnevnicima. I tako je Schrödingerova jednadžba, tako je Schrödinger zaživjela kao oslonac na kvantnu, kao oslonac kvantne mehanike. Razumijem. Zašto je ona meni predstavila poticaj da vjeruje da će se sve na kraju napraviti na Maxwellu? Ja sam sada izvodeći strukturnu konstantu atoma i pokazujući da je moguće egzaktno objasniti kvantna stanja, ne po zakonu vjerovatnosti koje je Schrödinger napisao, nego egzaktno izvesti sumirajući kruženje elektrona kao tijela i vala na Lekerovoj liniji, kad se sudare, samo se sudaraju na nekim stanjima. Ja sam ih izračunao. Dobro, hvala vam lijepa. Evo, to je dovoljno maksimum. Pola malo, evo, prostite, mislim... Ja bih uvijek Danile Blanuše, oprostite. Na drugoj godini nam je predao matematičke metode fizike. Znate što je rekao? Vidite, ovaj teški teorem iz Laplace-a, to je vama na pokazujem, ali ovima na elektrotehnici ne mogu to. Dobro, hvala lijepa, izvolite. Mi smo glupi, naravno, to se razumije. To je rekao Blanuše. Pa ja kažem da prihvaćam da su mi glupi. Pa evo, ništa... Dosta. Idemo. Da. Petar, da čujemo. To je jedan od rizika javnih tribina koji su izvan akademske sredine, ali to je u redu, samo u redu je neka se ljudi vesele. Ja mislim da je jednu vrlo važnu stvar, smo ne krivnjom nikoga ovdje, nego jednostavno je procurila smo je ne zanemarili, nego je nismo komentirali možda sljedeći puta, a to je ovo što si ti Hrvoje rekao, taj trenutak klika kad dođe do otkrića. Na to su se osvrnuli
Kun je dosta dobro, ti si ono što ti govorio je kunoština u principu, buja i onda se prodigla i dobijemo. Ali Kun je problematio kako se pojedinačni znanstvenici ponašaju u točno danoj situaciji, to što si ti rekao, to je provjerljivo, to je istina, ali ja ću se ovdje vratiti na Kanta, što je po mišljenju čini mi se važnije za cijelu ovu priču. Naime, Kant je u ovom trećem dijelu, njegovom dijelu moć kritičkog promišljenja, sad točno kao ne pada mi na pamet, korigiram se. Tako, to je to. Dame, to je po mom mišljenju jako, jako zanimljiva ideja koju vjerojatno možemo pratiti sve do Platona, a on je razriješio raspravu empiristi ili racionalisti. On je rekao, dakle, mi intuitivno poznajemo prostor i vrijeme, jer smo uronjeni u prostor i vrijeme i zato možemo davati odgovore na tako teška pitanja. A to nužno baca na intuiciju, a čim baca na intuiciju, idemo prema nečemu što se može definirati kao vjera. Ali ovdje se ta vjera ne samo kao povjerenje može definirati, nego i kao vjera u smislu religijskog. I tu je Kant de facto odgovorio na nešto što je trajalo 2-3 stoljeća, empiristi versus racionalista, Descartes i ovi Locke tako koji su bili imperialisti, empiristi. To je, po mojem mišljenju, vrlo, vrlo važna stvar koja se danas možda zanemaruje. Vjerojatno razlog taj što je znanost toliko rascijepkana, toliko sada prvo moćna, drugo snažno institucionalizirana, treće jednostavno je previše toga da zanemarujemo one krupne poglede koji nam nude filozofija. To dosta može pomoći. Taj dio kantovštine u ovom pogledu vjerojatno daje jedan dobar prosperitet. Dobro, evo, hvala na tom prilogu. Dakle, ja bih sad ovako rekao, ja mislim da je vrijeme da pomalo privedemo kraju. Još je jedna ruka tu bila, ja predlažem da bude zadnja. Evo, kolega, izvolite. Više nije komentar pitanja za Hrvoja, to se zapravo spomenuli ste, science denial kao problem. Pretpostavljam da se i vi i drugi slažemo da je to problem. Ja bih rekao da i znanstvenici koji se samo deklariraju kao teisti u bilo kojem smislu science denial vide kao ozbiljan problem. Pa me zanima, i da je to važan jako point za ovu raspravu, dakle, science denial je problem. Kako vi vidite uzroke tog poricanja? Znanosti trenutno je koje je aktualno u zadnjih 5-6-10 godina ili nešto više? Dakle, to je vrlo, vrlo složen, strukturni, dakle, mislim da se ne može svesti samo na jedan uzrok. Ono na što sam se ja referirao jest zapravo nakon što je problem detektiran, bez obzira koji bio razlog, dakle, može biti više razloga, no, nakon što je problem detektiran, unutar znanstvene zajednice, kao nešto što predstavlja problem i za znanost i za društvo, ja sam spominjao tehnološku civilizaciju, to nije civilizacija koja je nužno bazirana na znanosti, isključivo na znanosti, već ona koja zbog tehnologije daleko nadmašuje, recimo, nekakve fizičke parametre čovjeka i u smislu eksploatacije resursa, mogućnosti korištenja energije i niza drugih stvari. Problem, vidim, veći je u tome nakon što je znanstvena zajednica detektirala poricanje znanosti, dakle science denial, koristit ću taj termin na hrvatskom, u nedostatku možda nekog boljeg, da ga ne uspijeva riješiti i da taj problem buja. A moj doprinos kao iz ovog izlaganja je u tome što vjerojatno znanstvenici ne razumiju što za većinu populacije, kakav karakter znanstveni rezultati imaju. Oni, znanstvenicima u principu vjeruju gotovo na religijskoj razini. Da. Da upravo zbog toga razumijevanje ove forme vjerovanja u znanosti može pomoći isto tako, kao što sam rekao, boljem razumijevanju što stvarna religijska
vjera, ajde sad malo tu, možda bi, dobro bi nam došli nekakvi još dodatni termini, no isto tako može pomoći u toj komunikaciji, jer ako komunicirate na način koji je uvjetno rečeno vjerski, možda se mogu postići bolji rezultati. Jer to je ono što je zabrinjavajuće. Raste science denial i to raste i među ljudima koji su religiozni i među onima koji nisu. I u biti vrlo uvjetno rečeno liberalni ljudi u smislu su isto tako pobornici različitih teorija zavjere, najrazličitih. Prema tome, to je to. Pitanje je kako, kakav doprinos razumijevanja vjerovanja u znanosti može biti radi komunikacije koja će smanjiti science denial. To je nekakva ideja. Dobro, hvala vam lijepa. Ja bih sad prije nego zahvalim gostu, a i svima prisutnima, ipak napravio jedan mali rezime. Znači, dajem sebi riječ. Sebi sam obećao da će ovo biti gotovo do 9, što znači da imam još manje od 5 minuta vremena. Ne. Dakle, ovako, prvo mogu reći da ja, nije ovo meni prva tribina na kojoj jesam, niti prva koju vodim, ovo mi je stvarno bilo ovoga, jedno izuzetno lijepo iskustvo, ne samo po, da kažem, izazovnom predgovorniku, nego i po tome kako je publika očito u najboljoj namjeri i iskrenim nastojanjem pokušala dati doprinos. To se jako lijepo osjetilo od svih i meni je baš drago, evo, da je tako neki događaj među nama se zbio. Ne? To je jedna stvar. Druga stvar je, ja bi evo se vratio na početak, ono sa čime sam počeo, a to je Aurelij Augustin, 5. stoljeće. Ja mislim da je on zapravo započeo taj odnos vjere i znanosti na najispravniji mogući način i to ću pokušati sada poantirati upravo njegovom konstrukcijom, njegovim suprotstavljanjem u stvari države građanske, zemaljske države, kako on zove, i Božje države. Koja je razlika između te dvije države? Razlika je u tome da antički polis nastaje, kaže, na temelju ljubavi među građanima. Znači, na temelju te ljubavi oni osnivaju grad i na temelju te ljubavi oni izaberu koje će bogove štovati i onda ih štuju kao simbole svoje ljubavi. Dakle, smjer ljubavi je od ljudi prema van. Drugačija je država Božja. Tamo, kaže, prvo postoji Bog, onda ga ljudi zavole jer im se otkrio. Na temelju te ljubavi prema Bogu nastaje kršćanska zajednica. I sada, kaže Augustin, ono čim se bave filozofi, filozofija prirode, je to isto. Mi gledamo isto. E sad, zašto je to danas aktualno? Zato jer čovjek nikad ne smije reći ja neću to. Moraš reći što hoćeš. Ja govorim mojim studentima. Nemojte vi meni govoriti nismo bili na predavanju. Recite mi gdje ste bili. Jel? E, i sad se tu postavlja to. Ako ćemo prirodnu znanost staviti, nećemo, ako je nećemo staviti tamo gdje je Augustin stavio, onda je moramo staviti na forum. Onda je ona dio građanske države. I u tom trenutku se gubi objektivnost znanstvene istine. Jer je suština ovdje pitanja je odnosa prema objektivnoj istini. Istina je tamo vani, ona ne ovisi o našim mišljenjima i ona je spoznatljiva. To je Augustin. I sada se nama upravo događa ovo što ste vi rekli, što ste vi spomenuli, događa nam se to nakon iz konferencije u konferenciju, da objektivnost znanstvene istine se krnji nad glasavanjem.
jer pored živoga svjedočenja onih koji su se sami u nešto uvjerili i može biti i žrtvovali za to, postoji istina grupe, istina projekta, istina ovoga financijera i tako dalje. I da ne bi netko mislio da se ja sve to sad na pamet izmislio, ja ću vas pozvati da podete na internet i pogledate, znači u Google utipkajte Eisenhower Military Industrial Complex Speech. Eisenhower, govor o vojno-industrijskom kompleksu. To je govor kojeg je predsjednik Eisenhower održao zadnji dan prije nego je pustio funkciju na radiju. I tamo je, kaže, upozorio Amerikance na dvije velike opasnosti koje se nadvijaju nad američku demokraciju. Broj jedan, vojno-industrijski kompleks. Broj dva, kaže da će državni i privatni novac određivati teme znanstvenog istraživanja. Te dvije stvari je on rekao. I to se nama danas događa. A ja se usuđujem to proglasiti gubitkom vjere. Evo, s time smo gotovi. Zahvaljujemo našem govorniku.